U dvorani Hrvatskoga slova u prizemlju Nacionalne i sveučilišne knjižnice održana je projekcija dokumentarnog filma Tuđman, autora Jakova Sedlara i scenarista Hrvoja Hitreca, koji govori o životu prvog hrvatskog predsjednika. O veličini Tuđmana govore ljudi iz visoke svjetske politike i svi se slažu da je Tuđman bio iznimno značajan čovjek, što mi Hrvati znademo jako dobro da je on izvukao čitav taj vlak koji se zove Hrvatska. Od onoga dana kad smo krenuli s njim, nas 25-orica u inicijativnom krugu Hrvatske demokratske zajednice, pa kroz rat i sve do njegove smrti, on je to vodio dostojanstveno i veličanstveno. Ovaj film zorno prikazuje Tuđmanov život od djetinjstva pa sve do dana kada je bio na čelu hrvatskog naroda.